Hrvatska će u Alžiru biti zastupljena sa više od 100 sportaša, kad dodamo sve trenere, kad dodamo liječnike, fizioterapeute i kompletnu misiju Hrvatskog olimpijskog odbora, to je 175 ljudi, prema tome jedna izrazito brojna i jaka delegacija. 17 sportova predstavlja Hrvatsku, naravno da sa svakim od vas nećemo stići porazgovarati sad jer ne bi vjerojatno završili do sutra, pa smo se odlučili izdvojiti neke samo za početak da nam kažete neke svoje ambicije, neke svoje poglede na mediteranske igre. Mi mjeseci po dana već treniramo, ali ovo očekujemo već dugo, dugo vremena, tako da mislim da smo spremni. Jedna nova, drugačija, mlada Hrvatska. Za razliku od prije 4 godine, da. Dosta pomlađena, dosta drugačija, ali cure su voljne raditi, cure su željne pobjeda, tako da mislim da će to biti sve dobro. Da, odradili smo koji 7-8 treninga sada u prelogu na pripremama. Malo izmijenjena reprezentacija, ima nekoliko novih igračica, nekoliko mlađih, ali vježbali smo se uigravale kombinacije koje odgovaraju igračkim profilima i sve sa ciljem sa što boljim performansom u Alžiru. Možda neki ne zna, osvojili smo medalju prošlog tjedna, ko ne zna nek prenese u novine, tako da se nadamo i još jednoj medalji. Ne želim nabijati nikom pritisak, ali svi bi voljeli se vratiti s medaljom. Bilo je evropsko prvenstvo, nakon toga svjetska karate liga u Kairu, koja isto odlično prošla sa zlatnom medaljom i sad mediteranske igre. Drago mi je da su svi ovi sportaši tu sa nama, puno sportova, puno sportaša. Naravno, to je već dodatan isto poticaj i motivacija da i mi karatisti odradimo ove mediteranske igre vrhunski, da donesemo što više odličja. Na prošlim mediteranskim igrama 2018. u Taragoni također sam bio, tamo sam bio srebrni. Nadam se da ću ponoviti uspjeh ili možda još za nijansu bolje. Konkurencija je teška, ali mi Hrvati i Hrvatice smo stvarno spremni, trenirali smo i pripremali smo se za ovo. Europsko prvenstvo je bio pokazatelj da jesmo spremni, bila je mala pauza sad u mediteranski. Ja vjerujem u dobar plasman također, kao i ne želim poželjeti svim sportašima sretno i da se vratimo sa što više medalja. Svjesna sam da sam dobro fizički spremna, to sam pokazala zadnja 4 vikenda za redom natječem i 4 vikenda za redom odrađujem vježbe stvarno uspješno. Ne znam točno što očekivati od konkurencije, naravno ne mogu najavljivati puno, ipak je to gimnastika, jedna greška i tko totalno ste van igre i za finale, kamoli za medalju, tako da nadam se dobrom iskustvu i to je to. Zadnje vrijeme fakat dosta problema sa ozljedama, još nisam oporavio skroz i novi pravilnik, promijenilo se svašta u mojoj vježbi na preći, tako da sam tu morao dosta toga mijenjati, krpati i uspio sam, ajmo reći, skrpati. Za Osijek, za svjetski kup je bilo dovoljno, a dalje za sezonu ćemo vidjeti još. Bolje da je mi ne pričalo. Ne ovo je pena. Evo, napričali smo se, ajmo. Mi smo malo fascije pali sad. Ne, ja sam to sad, ali nisam stekla. Ovako biceps taj, to znači. Biceps.